Hvala lijepa Marko, dobar dan. Sve vas lijepo pozdravljam i drago mi je da imamo ovu prigodu osvrnuti se na ovaj proljetni paket Europske komisije vezan naravno za aktivnosti kroz europski semestar koji je danas objavljen, o kojem je bilo rasprave na kolegiju povjerenika sredinom prošlog tjedna, ali je tada u fokusu i ovaj drugi dokument koji se zove Repower EU, o kojem smo nešto kazali nakon sjednice vlade u četvrtak. Zašto je ovaj paket bitan za Hrvatsku? U nekoliko riječi, on se odnosi dakle, na fiskalne i na ekonomske politike država članica, sastoji posebne preporuke za Hrvatsku i ono što je najbitnije za nas u ovom trenutku, sadrži ocjenu Europske komisije o makroekonomskim neravnotežama za države članice. Sve ove ocjene i preporuke temelje se i na nacionalnom programu reformi za 2022. programu konvergencije za razdoblje 2023-2025. koje je vlada usvojila, kao što znate, krajem travnja ove godine u redovitom ciklusu izrade nacionalnog programa reforme i programa konvergencije. Ono što je posebno bitno u ovom ovogodišnjem kontekstu je prije svega da razumijemo da Europska unija nastoji zbog više od dvije godine trajanja pandemije COVID-19, koja naravno utjecala i na ekonomsku i na financijsku stabilnost i na socijalne prilike, na tržište rada, na niz aktivnosti u državama članicama na europskoj razini, povezati izlazak iz krize COVID-a sa novom situacijom nakon brutalne ruske agresije na Ukrajinu i odluke, dalekosežne odluke o napuštanju korištenja energenata, naročito fosilnih goriva koje dolaze iz Rusije od strane Europske unije, te imati jedan koherentan kompleks onoga što ide u okviru redovitih aktivnosti europskog semestra, onoga što dolazi iz instrumenta EU iduće generacije, dakle instrumenta za oporavak i otpornost, i naravno instrumenta Repower EU. Što se tiče Hrvatske i što se tiče fiskalne politike, tu želim kazati nekoliko bitnih stvari koje su za nas relevantne. Mi smo u ovom nacionalnom djelovanju za ublažavanje situacije sa rastom cijena energenata, kao što znate, već donijeli naš plan i naš program vrijedan 5 milijardi kuna, koji je imao za cilj ublažiti udar na građane i na gospodarstvo zbog rasta cijena energenata. Upravo na tom tragu, kada gledate energetski dio ovih preporuka komisije, oni kažu bitno je da se državama članicama omogući da pomognu građanima kada je riječ ovakva kriza energetske situacije i rasta cijene energenata. Dakle, upravo ono što smo mi već napravili, komisija je u svojim preporukama i potvrdila. Dakle, radimo upravo ono što smatramo i da je na europskoj razini ključno. S te strane, naravno da se treba u pogledu energetskog paketa koncentrirati na obnovljive izvore energije, na dodatnu nadogradnju, na unapređenje distribucijske mreže i naravno povećanje energetske učinkovitosti kada je riječ o zgradarstvu. Kada je riječ o fiskalnoj politici, tu se govori o fleksibilnosti, govori se o tome da svaka država mora pronaći prostora kako da se iznađu sredstva da bi se pomoglo građanima. Dakle, upravo u ovom kontekstu i u krajnjoj liniji naš sam rebalans proračuna je rađen imajući na umu upravo ovaj, još jednom ponavljam, intervencionistički pristup koji je vlada imala. I kada sve to skupa stavimo u kontekst, možemo reći da je naš energetski paket mjera bio dobro koncipiran i smišljen da pomogne i gospodarstvu i kućanstvima i ublaži rast cijena energenata. Također, dokument koji se odnosi na Repower EU ima nekoliko važnih elemenata. Jedna je mjera uštede energije, diversifikacija dobavnih pravaca, prije svega za naftu i plin, što se naravno već radi, zajednička nabrava i naravno zelena tranzicija, to jest obnovljivi izvori energije. Tu će biti velikih ulaganja, ukupan je paket oko 300 milijardi eura,
Važno je da je u dokumentu Europske unije, dakle komisije, prošloga tjedna vrlo jasno identificiran i LNG terminal na Omišlju na Krku i naravno ulaganja u naše plinovode, dakle plinakrovi kapaciteti, kao i ulaganja u naftovode Janafovi kapaciteti. Sve je to zahvaljujući intenzivnom dijalogu i komunikaciji koje smo imali sa Europskom komisijom. Sada nekoliko riječi o makroekonomskim neravnotežama. Dakle, ova vijest za Hrvatsku je da je komisija utvrdila da Hrvatska više nema makroekonomskih neravnoteža. Važno je podsjetiti da smo mi iz procedure prekomjernih makroekonomskih neravnoteža izišli 2019. a ove godine je utvrđeno nepostojanje istih. U toj kategoriji, dakle bez makroekonomskih neravnoteža, od zemalja koje se još uvijek gledaju po tom kriteriju, je samo Irska išla korak naprijed zajedno sa Hrvatskom. U tom pogledu komisija metodološki ima čitav niz pokazatelja na koje se odnose vanjske i unutarnje neravnoteže, a ja ću samo ovdje zamoliti kolege da kroz ovaj slajd pokušamo prikazati zašto se to dogodilo, zašto je Hrvatska danas bolja nego što je bila recimo 2014. godine. Dakle, na ovom slajdu vidite kako bilježimo porast izvoza roba i usluga. Vidjeli smo onaj pad u vrijeme COVID-a, ali gledajte odmah kako idemo dalje. Nakon toga imamo drugi slajd koji se odnosi na javni dug i dug opće države. Pogledajte onaj trend, dakle 2016., 17., 18., 19. Da nije bilo COVID-a, mi bismo već danas bili blizu onih 60% praktički. Pogledajte kako je taj trend išao. Imali smo skok na 87,3, 79,8, ali ponovno vrlo brzo se vraćamo na putanju smanjivanja udjela javnog duga u BDP-u. Treći primjer je tržište rada, broj osiguranika. Prije krize 2008. vidite rekord. Spuštamo se dolje, dižemo se u pogledu osiguranika, dakle zaposleni, i sad smo na godišnjoj razini bili prošle godine na 1.575.000, podaci koji nekad je objavio ministar rada su da smo u travnju bili na 1.600.000. Znači, tu smo praktički na domak prosjeka 2008. kada smo bili najbolji kada je riječ o broju osiguranika. Idemo dalje, sljedeći slajd. Stopa zaposlenosti u Hrvatskoj. EU je na 73,1, a mi smo, kao što vidite, sada na 68,2. Smanjujemo taj razmak prosjeka zaposlenosti na razini Europske unije s onim što je bilo u Hrvatskoj. Pogledajte 61, 63, 65, 66, 67 i sad smo na 68,2 bili u prošloj godini. Pogledajmo što se dogodilo sa prosječnim plaćama, dakle prosječne mjesečne neto plaće. Ako vidimo trend od 2016. godine sa 5.624 na 7.452. Dakle, to je isto jedan od razloga zašto je kod nas komisija kazala da nema neravnoteža. Možemo vidjeti slajd sa minimalnom neto plaćom. Ovo je kretanje minimalne neto plaće. Sada smo, kao što vidite, sustavnim, vrlo konzistentnim pristupom došli na neto 3.750 kuna. Stopa nezaposlenosti, također je jedan od pokazatelja, 2016. 15,5. 7,5, praktički prepolovljena, i to je čak podatak za 2020. Vidjet ćemo kakva je situacija sada u prošloj godini kada se svi podaci još analiziraju. Sljedeći slajd. Vidimo najnižu stopu nezaposlenosti. Znači, stopa nezaposlenosti u Hrvatskoj i Europskoj uniji. Europska unija 2021. 6,8, Hrvatska 7,2. Dakle, još smo išli niže, praktički smo na samom prosjeku Europske unije kada je riječ o stopi nezaposlenosti. Sljedeći slajd, registrirana nezaposlenost mladih do 30 godina. Sjećate se da smo imali ogroman problem sa velikim brojem nezaposlenih mladih.
pogledajte kakva je situacija sada, sad smo na prisljedu 1402. To znači da je većina tih mladih koji su bili prije nezaposleni postupno prešla među osiguranike. To je također ono što je važno. Imamo još jedan slajd, BDP po stanovniku, ovo je dosta bitno. Kada gledamo prosjek, EU je 100, Hrvatska je danas na 70. Dakle, na 70 i naš cilj i ambicija je doći na 75% prosjeka BDP-a po stanovniku unutar Europske unije. Dakle, tu se vidi da se sve brže približavamo prosjeku Europske unije i to ono što sam rekao, cijelo ovo desetljeće, četvrto desetljeće hrvatske demokracije treba nam omogućiti da konačno napravimo te finalne korake koji će značiti u praksi lovljenje koraka sa zemljama srednje i istočne Europe. To je smisao svega ovoga što se radi. Dakle, možemo na sljedeći slajd. Evo ovako je to izgledalo. Dakle, ovdje vidite najbolje što znači prekomjerne makroekonomske neravnoteže. Makroekonomske neravnoteže sada bez neravnoteža. Za to treba vremena, treba kredibiliteta, povjerenja, reformi i naravno progres je onda osiguran i u tom smislu je konzistentnost naše politike dovela do rezultata. Dakle, u ovom izvješću bez neravnoteža Hrvatska i Irska. Samo za informaciju da vidite koje su zemlje ostale u neravnotežama. Dakle, to su Njemačka, Španjolska, Francuska, Nizozemska, Portugal, Rumunjska, Švedska, u prekomjernima su Cipar, Grčka i Italija. Dakle, podsjetit ću, na početku ovog semestra komisija je za Hrvatsku i ovih drugih nekoliko država tražila dubinsku analizu, oni su to napravili, rezultat te analize je ovo što vidimo danas. Naravno da je svemu ovome što radimo pridonijela provedba naše strategije za uvođenje eura. To često govorimo, strategija za uvođenje eura je sidro za analitičare, bilo da su oni djelatnici ECOFIN-a u komisiji, ili su to međunarodne financijske institucije, ili su pak ljudi koji rade u agencijama za kreditni rating. I ta ocjena stanja hrvatske ekonomije, dakle Hrvatska koja je stabilna, koja ima investicijski kreditni rating, koja je uprkos svim krizama, pandemiji, potresima, ekonomsko-energetskoj krizi, pokazala otpornost gospodarstva. Zbog toga i zbog svih ovih podataka imamo ovakvu ocjenu komisije danas. A ulazak u europodručje će po našem čvrstom uvjerenju dodatno osnažiti međunarodnu poziciju Hrvatske. Komisija je ovdje, kao što znate, stavila naglasak na jačanje potencijalnog rasta, na provedbu reformi, na provedbu plana oporavka, potvrdila da nam je bankovni sektor i stabilan i likvidan, da opada omjer neprihodonosnih kredita, takozvanih NPL-ova, non-performing loans, i to pokazuje da su sve aktivnosti koje smo poduzeli u proteklih nekoliko godina nas dovele u poziciju da smo na domak izvješća komisije o konvergenciji. I dakle, to izvješće je ono zadnje koje nam je potrebno prije donošenja finalnih odluka o pristupanju Hrvatske europodručju. I svih kontakata koje imamo, i potpredsjednik Marić i ja i ostali članovi vlade sa Europskom komisijom, a mislim da su danas bile i optimistične izjave izvršnog potpredsjednika komisije, Valdisa Dombrovskisa, kojeg ja vjerujem uskoro očekujemo i u Hrvatskoj, da idemo prema dobrom izvješću o konvergenciji za Hrvatsku i nakon toga slijede odluke na razini Eurogrupe, na razini ministara gospodarstva i financija, slijedi bilježenje svih tih odluka na razini Europskog vijeća i još nekoliko mišljenja koje se trebaju pridobiti i od strane Komisije Europske središnje banke Europskog parlamenta i u konačnici završna odluka usvajanjem pravnih akata kojima se usvaja odluka vijeća za usvajanje eura od strane Hrvatske 1. siječnja trebala bi biti donesena u prvih 15 dana srpnja. Dakle, ovo je sve povezano, cjelovito, da razumijemo koji je to put bio iza nas, koji su izazovi pred nama
i zato mi se čini da je dobro da smo hrvatsku javnost evo danas upoznali sa ovim preporukama Europske komisije koje se, kažem, odnose i na fiskalni dio i na energetski dio i na druge aktivnosti povezivanja Europskog semestra, nacionalnog plana oporavka i otpornosti i ovoga instrumenta Repower EU. U svakom slučaju mogu iskazati zadovoljstvo, zahvaliti i potpredsjedniku Mariću, cijeloj vladi, što smo evo ovako konzistentno došli u ovu fazu ispunjavanja naših obaveza, planova u konačnici našeg programa i dali još jedan doprinos kredibiliteta hrvatskom gospodarstvu. Evo, toliko.